Sinoć je u Budvi promovisana knjiga Transmisaono iscjeljivanje Spoznaj sebe, autora Zorana Volarića. Naš sagovornik kaže da je transmisiono iscjeljivanje skup raznih metoda za iscjeljivanje, počevši od direktnog uspostavljanja energetskog polja i otkrivanja uzroka bolesti direktnim prijemom refleksije cijelog organizma, liječenog na tijelo iscjelitelja. Znači, to je holistički pristup iscjeljivanja cijelog čovjekovog organizma. Glavna odlika transmisionog iscjelitelja je misaono iscjeljivanje usmjeravanjem kosmičke energije na uzrok bolesti, kaže sagovornik. Počinje upravo u mislima, jer svi problemi nastaju u mislima. Znači, treba se osloboditi, da kažem, negativnih misli i doći do svog stanja, da kažem, zdravlja, jer duhovnost je zdravlja. Zoran Volarić se od januara 2014. godine bavi ovim problemom, a kako kaže spoznaju o svom iscjeliteljskom daru dobio je 2013. godine. Transmisiono iscjeljivanje Spoznaj sebe njegova je prva knjiga koja se bavi ovom tematikom.